Dragi moji planinari i ljubitelji prirode, dobrodošli. Danas obilazimo novi vrh, vrh broj 86, Zečak. Visok je 1622 metra i nalazi se u regiji broj 12, Srednji Velebit, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi krećemo, e sad tu nema nekih naselja, ali mi krećemo pokraj dosta poznatog planinarskog doma Alan. To vam je iznad Stinice i Jablanca, dio, pa još na prijelazu između Sjevernog i Srednjeg Velebita, popnete se gore do planinarskog doma Alan i tamo mi krećemo. Sve to je dio Ličko-senjske županije. Očekujemo toplo, ugodno vrijeme, ljeto je, iako je vrh dosta visok, tako da moglo bi nas iznenaditi promjena neka vremena ili hladnije vrijeme, ali ja se nadam da će biti toplo i ugodno. Evo sad da vidimo našu standardnu komut rutu, tu ćete još i bolje vidjeti gdje se nalazi planinarski dom Alan i da vidimo šta ćemo sve obići. Ruta. Ruta, evo ga, vrh 86, Zečak, 1622 metra. Ovdje se Jadranske magistrale, kod mjesta Stinica i Jablanac, evo ga tu negdje, idemo gore ovom cestom, uspon, penjemo se do planinarske kuće Alan. Evo tu ćemo se negdje probati parkirati, kod planinarske kuće Alan. I onda idemo prvo odredište, Buljma, vrh, Kita, vrh, Veliki Alan, prijelaz. I povratak. Zečak nam nije odredište, a u biti evo prolazimo kroz Zečak, to je naš glavni cilj, 1622 metra. Znači između Buljme i Kite je naš vrh Zečak. Zanimljivi nazivi vrhova. I povratak do planinarske kuće Alan. Očekivano vrijeme hoda 3 sata i 8 minuta. 9,07 km, 290 metara gore i 280, a trebalo bi biti isto, 290 metara spuštanja. Većinom je planinski, evo da vidite, planinski planinarski put 4,86 km, planinarski put 2,12, cesta 2,18. A znači ovdje se evo po cesti vraćamo jedan dio. To bi trebalo biti jako dobro, dobar put. Profil uspona, na početku se, 63, šta je to? Tu je neki veliki uspon, nešto kratko, ali negdje se ovdje penjemo se na nešto. 99%, tu su veliki usponi, ali je kratko. Znači kratko, ali jako strmo ovdje na početku, do vrha Buljma. I onda ide lagano čak spuštanje. I onda ide opet uspon, sve veći, ovdje dosta strmo. Dosta strmi uspon je ovdje, prema Zečaku. I onda Zečak je gotovo pa ravno do njega i nakon toga je spuštanje do vrha Kita. I onda spuštanje veliko do vrha. Do vrha, veliki Alan, do prijevoja ceste. I dalje lagano spuštanje uz cestu do planinarske kuće Alan. A znači imamo dosta dugo hodanje i imamo dva ova zahtjevna uspona. Tako da uzet ćemo 3 litre vode, uzet ćemo gojzerice, planinarske hlače, majicu, jaknu, torbu za svaki slučaj. I sad ne znam da trebamo još šta, vjerojatno ne trebamo jaknu ako dođe kiša ili naleti vjetra pa da se možemo zaštititi. Evo, to bi bilo to, pa sad da vidimo gdje smo se to kod planinarske kuće Alan parkirali i idemo u obilazak do vrha Zečak da vidimo kako obilazak izgleda. Evo ga, idemo. Evo nas, stigli smo, parkirali smo se ovdje kod Alana, planinarske kuće Alan. Ovdje je parkiralište nešto malo niže. Vidite ovo gore. Ovo gore je planinarska kuća Alan.
Ovdje tamo je ulaz u nacionalni park i naselje neke planinske kuće, Alan, tako nešto, znači tu se valjda može noći. Evo, sad ćemo kao i uvijek pokrenuti navigaciju. Evo ga. Znači vrh broj 86, Zečak. Vidite? Evo, pa krećemo. Evo vidite gdje smo stali, malo ispod planinarske kuće. Sad bi negdje tu tamo trebali ići. Evo, pa krećemo, penjemo se, sad dolje vidimo lijepo planinarsku kuću Alan. Ovdje su stanovi i ulaz u nacionalni park. Evo, dolje smo se parkirali. Dolje more se vidi u onom smjeru. A evo, ovo je livada kojom se penjemo. I tu ispred nas je prvi vrh. Mislim da Buljma ili tako nešto. I onda gore lijevo je vjerojatno Zečak. Vidjet ćemo kad dođemo gore. Znači, evo, polako se penjemo. Polako se penjemo, idemo gore. Penjemo se prema prvom vrhu Buljma i sad imamo prvi put pogled na more. Evo ga, dolje vidite. Ovo je park. Da, da, to je park što sad vidimo. Tamo je Novalja. A ovdje je Rab. Vidimo trajekt u luci nutra. To je Rab. Ova livada. I dolje vidimo desno je Krk. A ovi bliže otoci su, ne znam, Goli otok, Prvić, tako nešto. Idemo dalje prema vrhu Buljma. Evo ovdje gore se penjemo. Evo nas kod prvog vrha Buljma. Znači sad smo tu kod Buljme. Evo sad vidimo cijeli otok Krk. Cijeli otok Rab. Vidimo i zapadni dio otoka Raba. Vidite onaj šumoviti dio. Tu je već lijepo. Park, opet vidimo. E, a ovdje, znači ovo je još park, a ovdje gore, onaj tamo valjda vrh je Zečak. I vidim, idemo preko neke ravnine i onda dolazimo do Zečaka, tako da to bi moglo biti to. I evo, pogled na unutrašnjost. Ovdje s ovog prvog vrha Buljma. Isto ima puno vrhova u onom smjeru. O, evo je oznak. Vidite, Buljma. 1451 metar. Ovdje je pogled na Rab, spektakularan. Tamo vidimo i jednu jahtu u luci, u Sidrenu. To jest. Vidite, nasred kanala, onog ne baš luke. Tamo u daljini bi se sve vidjelo. Sad se vide samo obrisi. Vjerojatno malo Košinja i ne znam koji su još tamo otoci. Evo, ovo je samo među vrh i sad idemo preko ove livade do Zečaka, vjerojatno onaj tamo vrh. Znači Zečar vam je blizu, lagano, a predivan pogled. Isplati se doći. Evo, pa idemo prema Zečaku. S ove livade prema Zečaku
imamo predivan pogled na istok. Tu je izgleda bilo i naselje i svašta, jer vidimo suhozidove u livadi. Vidite zidove, dolje vidimo i kolibu i velika livada. Znači, tu su sigurno živjeli ljudi u srednjem vijeku i ranije. Evo, napravili su suhozidove, kuće, sve tu. Ne znam koliko se vidi od sunca, jer sad sunce izlazi na istoku. Pa idemo dalje. Dolazimo do znaka. Čini se da je Zečak ipak malo dalje nego što sam mislio. Nije baš onaj vrh koji smo vidjeli. Nego vidite negdje lijevo ovim putem još 1 sat i 10 minuta. Tako da imamo malo dalje do Zečak. A vidite kazao, Alan lijevo 20 minuta, Ograđenica desno 2 sata 40 minuta. Evo ga. Znači tu ovim putem idemo tamo u šumu. Evo ovdje je dolje livada. Ovdje je isto znak. Zečak. I da vidimo još ovdje pogled. Prije nego odemo tamo u šumu. Da vidimo ovdje pogled na more. Još jednom pogled na Rab. Rab je najbolji pogled. Vidite kako je ovdje istočni dio Raba. Saf u stijenama i kamenu. A zapadni dio Raba je saf u šumi. Zapadni dio Raba je lijep. Šumovit. Malo da vidimo Velebit, obronke. Pa sad idemo prema Zečaku. Natrag ovdje. I vidjet ćemo, a negdje znači u šumi. To je neki od ovih vrhova. Možda onaj gore ravno. Negdje tamo. Penjamo se, idemo dalje. Idemo dalje, ali evo, samo da uživate u ovim predivnim prizorima. Ovdje je spektakularno lijepo. Evo, travnjaci, šume, kamenje, naselja. Vidimo pogled na dolinu. Prolazimo livadom, evo ovako, lagano. Idemo prema Zečaku. Znači, ovo vam je pravi doživljaj Velebita. Recimo, ovdje bi mogao reći nema za sad barem teških uspona. Ima malo kamenja, malo livade. Malo šume, malo kuća. Ovdje stvarno možete sve vidjeti. Pogled na more. Evo. Zečak je stvarno za uživati. Ne za mučiti se s penjanjem, nego baš za lagane šetnje i uživanciju. Tako da preporučam. Vidjet ćemo kakav je vrh. I to je to. Evo ga, penjemo se. Dolazimo do završnog prilaza Zečaku. Mislim da ovo sad je Zečak, evo ovo ravno ispred nas. Malo smo hodali kroz šumu, malo livadama i tako. Lagani je put ovdje do vrha. Ja
jako je lijepo. Evo sad neću vam puno pokazivati, sad smo gore na vrhu pa ćemo onda sve lijepo vidjeti. Kompletnu panoramu. Evo, sad smo mi na vrhu. Da, evo nas. Stigli smo do vrha. Evo ga, sad ćete vidjeti oznaku. Ovdje je ovdje oznaka. Zečjak. 1622 metri. Evo ga. Vidite. I odmah tu kod oznake je Žik. Evo nam Žik. Zečjak, HPS. Dalje vodi znak prema vrhu Kita. Vidite Kita. To je negdje tamo, znači. Evo ga, sad ćemo vidjeti panoramu, samo da još vidite vrh. Tu je hrpa kamenja, nekakvi štap na samom vrhu. I ovdje je kutija. Pretpostavljam da se možemo upisati, ali ne znam. Da, baš to pogledamo. To je nova kutija. Ovo. Nova kutija i nova bilježnica. To je super. I sada vidimo panoramu. Evo ovo je pogled. Pogled u smjeru iz kojeg smo stigli. Mi smo stigli od tamo. I sad vidimo gore sjeverni Velebit. Pa dolje vidimo Rab opet. Dolje se vide sva skoro naselja na zapadnoj strani Raba. Vidi se usidrena jahta na sred zaljeva ovog prolaza. Vidite bijelo. I onda tamo već u daljini se kroz izmaglicu vidi, ha ja pretpostavljam da mali Lošinj. A ovdje bliže, evo počinje Pag. Ovdje dolje vidite Velebit. Bijele ove stjene. Kako je vrh ravan. Tu bi se sve moglo, sigurno postoje staze. Ovdje Velebit ispred nas. Evo dolje vidimo Novalju na Pagu. Tamo isto na zapadnoj obali. Vidimo i vrhove. Vrhove Paga. I sad dolazi pogled na južni Velebit. Tu je već južni Velebit. Malo je u izmaglici, tako da se ne vidi baš savršeno. I ovdje je već otprilike istočni Velebit. To bi bio istočni Velebit. Sa ovim travnatim vrhovima. I sad opet već vidimo prema sjevernom Velebitu. To je evo kompletna panorama cijela. Najljepše je ovdje pogled na Pag i na Rab. Evo Rab. Ipak. Sad ću vam pokazati rutu da vidimo kud smo sve hodali. Ovako ovdje. Sad vidite i mene. Navigacija. Evo, nalazimo se točno na vrhu Zečjak, nadam se da se vidi. 1622 metra, vidite ovu
crvenu točku. Tu je vrh Zečak. Znači, to je vrh. Sad ja uzmem ovdje žig. Zečak, 1622 metra. Slikam se ovdje da se vidi da smo na vrhu. I onda se vraćamo. Evo Buda, istim putem kojim smo i stigli. Tamo prema planinarskom domu Alan. Ovdje je još jedan znak. Premužić. 1 sat i 10 minuta. To je dolje. Dolje do onog vrha Buljma. I onog znaka gdje smo prošli. Tamo prolazi Premužićeva staza. Vjerojatno ide sve. Sve po ovom vrhu, po ovom središnjem vrhu. Tako. Sad ja idem po žig i onda se vraćamo. I to je to, evo ga, uzeli smo žig, slikali smo se i sad napuštamo vrh Zečjak. Evo ga, još jednom vidite malo bug. I trajekt ide s Raba. Vidite ga. Dosta vjetar puše, ne baš ekstra jako, ali dosta. Evo, sad idemo do Premužićeve staze, 1 sat i 10 minuta. Napuštamo vrh. Ne znam koliko se će se čuti zbog vjetra, ali nadam se da će biti ok. To bi bilo to, vrh Zečjak završen, obiđen. I sad se vidite ovom travnatom stazom, lijepo vraćamo. Poprilično lagani izlet, nema baš nekih strmih uspona. Nema previše stijena, ima tamo nešto dolje malo. I tako, jako, jako lijep izlet. Preporučam. Vjerojatno ovdje na Velebitu jedan od najljepših vrho. Svako može doći do planinarskog doma Alan lijepo automobilom i onda se ovdje malo prošetati. Nije predaleko, nije prestrmo, nije preopasno, nije, a sve vidite i kamenje, i staze, i šume, i more, i unutrašnjost Velebita i super vrh, super vrh, sve ima. Evo, ovdje više niti vjetar ne puše, tako da sad me sigurno dobro čujete. I vidite, ja se polagano spuštam natrag, vraćamo se. Ovako izgleda prolaz kroz šumu. Ima dosta kamenja. Znači, tu je bijelo kamenje i oko kamenja je šuma. I trava i nisko raslinje. Evo i kroz tu šumu prolazimo kad idemo do vrha Zečjak i sad kad se vraćamo. Evo. Ima kamenja bijelog. I tu ide staza između kamenja. Pa idemo dalje. I u povratku prolazimo pokraj ove livade. Znači ovdje gore. Sa suhozidovima. Vidite kućice. Tu možda čak i ljudi žive. Evo. Jedno bajkovito mjesto ovdje usred Velebita. Znači nakon planinarskog doma Alan. Te sve livade izgleda da su bile u kamenu, nego su ljudi koji su prije živjeli su
kamenje stavili u suho zidove da bi uopće dobili prostor za, za ove livade. Evo. I sad idemo ovdje tamo negdje na te vrhove i onda desno do Alana. Tu, tu sad prolazi Premužićeva staza. Mislim čak da ovo što se vidi kod staza, da je to Premužićeva staza. Evo ga, pa idemo natrag. Vratili smo se ovdje do Buljme. Evo još jednom da vidite pogled. Možda je sad ljepši. Negdje podne je otprilike. Buljma ima 1451 metar. Dalje. Vidite, sraba idu mnoštvo malih čamaca. O, dolje di je trajek, dolje je stinica. A lijevo je jablanac. Cijeli Rab vidimo. Pogled na Rab je fenomenalan. A ono na sredini možda čak i nije jahta, možda je ono otok neki mali. Mala hrid sa svjetionikom. Sad kad gledam bolje, možda i to, ne znam, ne znam šta se nalazi nasuprot Raba. Staza kojom smo stigli i onda dolje nam je automobil, vidite. Dolje smo parkirani. Tamo je Krk. Zlatna rajska plaža. E, ovo gore, znači na ovom najudaljenijem dijelu Raba. U sredini, tamo vam je rajska plaža, poznata plaža za kupanje pješčana. Jako, jako lijepo. Ovdje je u biti najljepše. Dođete do planinarskog doma Alan i onda idete do Buljme. Ovdje gore do Buljme i to. Ovdje lijepo sjednete i uživate. Tu dolje se spuštamo. Velebit. I idemo sad ovdje dolje do automobila. Evo ga, stigli smo, vidite ovdje gore smo bili, i lijevo i tamo. Evo ovdje vidimo Alan, vidimo stanove, tako nešto. I sad ćemo, evo sad ćete vidjeti mene, sad ćemo zaustaviti navigaciju. Kad smo to napravili, tako. Evo ga. Evo, stigli smo natrag. Vrh 86, Zečak, vidite. Vrijeme hoda 2 sata 23 minute, 7,4 km, 3,1 km na sat. Evo profil uspona. 360 metara gore i 360 metara dolje. Znači ima čak i uspona, ali nije tako teško. Evo, to bi bilo to za danas. Vrh Zečak obiđen. Ako vam se svidio, ako ste uživali u pogledu na Jadransko more i na Velebit, lajkajte ovaj video, pretplatite se, podijelite s prijateljima i vidimo se u sljedećem videu. Također možete pogledati
moj serijal Svi hrvatski vrhovi, gdje ja obilazim sve hrvatske vrhove, pa imate znači playlistu, a ako ste u mogućnosti možete i donirati koju euro, kunu, bilo šta, dolje vam je link u opisu videa, ja skupljam fond za Južnu Hrvatsku, znači da bi obišao sve hrvatske vrhove, moram obići Dalmatinske otoke, Dalmaciju i to, a ja sam iz Hrvatskog Zagorja, tako da me košta i trajekt, i smještaj, i cestarine, i gorivo, sve. Pa ako ste u mogućnosti, donirajte koje euro, ako niste, nema veze, bitno da uživate u videima i to bi bilo to za danas. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!